Jedna stara izreka kaže: uspjeh je u putovanju, a ne u odredištu. A tvrtka Kožul s ponosom može reći kako njezino putovanje traje već 25 godina. Odredište je još daleko na obzorju, a 125 zaposlenika pokazatelj su uspješnog putovanja koje traje od 1994. godine. Tih godina sve je mirisalo na ratna zbivanja. Do glavnog grada putovalo se od 6 do 8 sati. Danas je potrebno sat i 30 minuta. A na tim putovanjima teško je bilo donositi bilo kakve procjene. U tim i takvim uvjetima, nakon eksperimentalnog biznisa u autopraonici Šampion, u veljači 1994. godine nastaje tvrtka Kožul i započinje svoj prvi posao sa kistovima i valjcima, dobivajući zastupstvo tvrtke Karačić iz Zagreba za područje Slavonskog Broda i okolice. S obzirom da vlasniku Ivici Kožulu alati kao sredstvo nisu bili strani, jer je u mladosti radio različite poslove, postavljajući na stotine kvadrata podnih i zidnih obloga, bio je uvjeren da će posao s alatima kao neizbježnim sredstvom za rad biti uspješan. Sa prvim neplaćenim računima za izdanu robu došlo je do realnog sagledavanja i novih izazova za tvrtku Kožul. Jedini realan odgovor bio je otvoriti maloprodajnu trgovinu, a kiosk na uglu Bakićeve i Vinogradske ulice činio se kao realno rješenje. Bez puno razmišljanja, tvrtka Kožul u proljeće 1995. godine otvara svojih prvih 16 kvadratnih metara poslovnog prostora i povećava broj zaposlenih na 2 djelatnika. Otvoren je novi prodajni prostor u Strossmayerovoj ulici, a do završetka 2000. godine 9 djelatnika činilo je tvrtku Kožul. Tvrtka Kožul ostvaruje zavidne rezultate u poslovanju i promet od 10,5 milijuna kuna, što je u tadašnjim uvjetima bio veliki uspjeh i poticaj za još predaniji timski rad. U tom razdoblju stekla su se nova poslovna partnerstva, a tržište nabave robe uz Hrvatsku uglavnom su bile Italija, Češka i Savezna Republika Njemačka. Tvrtka Kožul redovito izlaže na proljetnom sajmu graditeljstva u Zagrebu od 1997. godine, a od 2000. i izvan granica Hrvatske na međunarodnim sajmovima u Skopju, Sarajevu, Zenici, Tuzli i Beogradu. Tih godina izvoz je bio prioritet jer je plan bio povećati količine, a tvrtka mijenja ime alata iz Kožul u Max alati po vašoj mjeri. Kiosk boja i lakova s početka priče o tvrtki Kožul vremenom je postao premali, a bilo je potrebno pronaći adekvatnu zamjenu za postojeći objekt. Planira se gradnja današnjeg hobi centra, a s njegovom izgradnjom započinje se 1999. godine. Tvrtka Kožul nalazi se pred velikom investicijom, 1000 kubika betona i nekoliko desetaka tona armaturnog željeza bilo je potrebno ugraditi u zgradu koja će postati novo središte za sve zaposlenike. Želja da se što prije izađe iz legendarnog kioska bila je dovoljno velika da su djelatnici u razdoblju od 1999. do 2001. iznimnim naporima slagali svoj novi poslovni dom, odlazeći do Austrije gdje je oprema bila kupljena od tvrtke Lutz iz Salzburga i vraćali se isti dan s demontiranom opremom i inventarom u Slavonski Brod. Jedan jedini službeni automobil često se nije danima gasio. Tvrtka Kožul je u idućim godinama rasla, a s rastom i prihvaćala sve poslovne prilike koje su joj se ukazivale, pa je tako u krugu industrijske zone Đuro Đaković kupljena stara hala, koja je već u proljeće 2002. godine bila u potpunosti preuređena i čekala prve ukrcajne terete. Novi prostor, nova oduševljenja i jedna nova stranica tvrtke Kožul mogla je započeti. Zaposlena su trojica novih komercijalista, a tvrtka je na kraju 2002. godine ostvarila promet veći od 13 milijuna kuna, zapošljavajući pritom 15 djelatnika. Novi veliki dan za tvrtku Kožul dogodio se 16. travnja 2003. godine kada je otvoren Hobi centar Kožul, centar za cijelu obitelj.
i taj su dan djelatnici zajedno sa svojim poslovnim partnerima dostojno proslavili, kao što to čine i danas povodom svakog važnog događaja i na kraju svake poslovne godine uz prigodne domjenke. Veliki broj asortimana, sve kvalitetniji prodajni i skladišni prostor, motivirani zaposlenici i angažman određenog broja djelatnika u poslovima završnih radova u graditeljstvu te otvaranje hobi centra rezultirali su dotad nezamislivim poslovnim uspjehom, ostvarujući dvostruko veći promet u odnosu na 2002. godinu. U 2004. godini nastavljaju se pozitivni trendovi, a 40 djelatnika neumorno stvara nove vrijednosti, pokazujući da se u nesigurnim tržišnim uvjetima u kojima se nalazi hrvatsko gospodarstvo ipak može uspješno poslovati. 2005. godina donosi nove investicije, priprema se otvaranje tvrtke u Srbiji, povećava se uvoz iz prekooceanskih zemalja, a samim time dolazi i do povećanja asortimana, te problem pomanjkanja skladišnog prostora koji je uspješno riješen kupnjom nove hale u industrijskoj zoni Đuro Đaković, čime se tvrtka Kožul odlučila na težak financijski poduhvat izdvajajući za tu investiciju 10% svog godišnjeg prihoda. Uz povećanje izvoza na inozemna tržišta u 2006. godini, tvrtka Kožul potpisuje ugovor o izgradnji apartmanskog naselja Astarea u Baderni, ukupne vrijednosti prošlogodišnjeg prihoda cijele tvrtke. Krajem iste poslovne godine kupuje se današnja upravna zgrada koja se nalazi na ulazu u industrijsku zonu Đuro Đaković. Nove investicije donose i nove djelatnike, pa u 2007. godini 50 djelatnika povećava broj zadovoljnih kupaca, među kojima je i tvrtka Bauhaus, a te iste godine tvrtka započinje prodaju Max alata na tržište Makedonije. Rastom i razvojem tvrtke vodi se briga i o uspješnom rastu i razvoju svakog zaposlenika, kako profesionalnog, tako i duhovnog. Organiziraju se različita zajednička putovanja, stvara se obiteljska atmosfera i postiže zamisao vlasnika Ivice Kožula o stvaranju tvrtke s dušom. Jedan takav trend nastavljen je i danas. Dostojanstvo svakog radnika i njegovo zadovoljstvo postavljeno je kao primarni cilj tvrtke Kožul. – 2008. godine postavljen je novi izazov pred zaposlenike i menadžment potpisom ugovora o izgradnji farme Kurkutović u Donjoj Vrbi, čime ujedno započinju i pregovori o kupnji građevinske tvrtke koja nosi današnje ime Cromax. Uz brigu o zadovoljstvu zaposlenika i partnera, tvrtka Kožul nije zaboravila ni na aktivnosti uključenosti u društvo kroz različite humanitarne projekte i projekte od iznimne važnosti za gradnju pozitivne sredine i okruženja u kojem se nalazi. Krajem svake poslovne godine dodjeljuje se nagrade vjernim kupcima. 2009. godine Kožul je započeo najveću investiciju u svom poslovanju, izgradnju regalnog skladišta i njegovo opremanje, ne računajući na svjetsku krizu koja je te godine započela. U tim kriznim vremenima tvrtka Kožul želi učvrstiti svoje mjesto na tržištu. Zaposlenici idu na dodatna usavršavanja, prate se novi poslovni trendovi, a sve kako bi tvrtka koja slovi kao dobra postala izvrsna, jer je to jedini način za preživljavanje novonastalih tržišnih turbulencija koje su ponajviše pogodile građevinski sektor, a samim time i Kožula kao dobavljača u toj branši. Sve se više osjećao nedostatak novca u zraku, pa je optimizam bio ključan za novu motiviranost svakog zaposlenika u borbi za opstanak i daljnji razvoj tvrtke. Tvrtka Kožul 2010. godine osvaja drugo mjesto u natjecanju za najpoželjnijeg poslodavca godine u Hrvatskoj u kategoriji srednjih poduzeća. Isti uspjeh ponovljen je i 2011. godine. Glavni cilj tog razdoblja bio otvaranje divizije za poslove usmjerene prema metalnoj industriji. Nastavlja se širenje tržišta, pa Max alati svoje mjesto pronalaze i na slovenskom tržištu. Pozitivnom poslovanju tokom 2012. godine uvelike pridonosi sve bolja organiziranost hobi centra pod vodstvom Gorana Hillera. Otvaraju se novi poslovi u građevinskom sektoru, dogovara se posao unutarnjeg uređenja trgovačkog centra Koloseum u Slavonskom Brodu te kompletno opremanje trgovina Hervis i H&M.
U 2013. godini dovršavaju se poslovi na Koloseum centru, te potpisuje ugovor sa HEP-om Virovitica o postavljanju dalekovodnih kabela. Te godine, kao najpovoljniji i najkvalitetniji ponuditelj, tvrtka Cromax pobjeđuje na natječaju za adaptaciju i rekonstrukciju zgrade HEP-a u Slavonskom Brodu. Kožul svoje poslovanje širi i na tržište Crne Gore. Tvrtka znatno proširuje svoje proizvodne procese pokretanjem proizvodnje poliuretanskih proizvoda. Na čelo tvrtke Kožul dolazi Goran Hiller, dotadašnji voditelj Hobi centra, čim se dolaskom uvelike mijenja strategija poslovanja, a konsolidirani promet tvrtki Cromax i Kožul u 2013. iznosi više od 56 milijuna kuna. U 2014. godini kupnjom strojeva za obradu drveta Kožul pokreće proizvodnju drvenih elemenata, te na taj način povećava svoj proizvodni asortiman. Tvrtka Kožul kao dugogodišnji zastupnik i distributer brendova Kolomix, Klingspor, Ferd, Sola i Dasi postaje i distributerom Bosch, alata i pribora. Tvrtka 2015. godine konačno osjeti ozbiljnija pozitivna tržišna kretanja, te bilježi značajniji rast i konsolidira svoje poslovanje. Raste broj zaposlenih, a postavljeni ciljevi stvaranja tvrtke s dušom sve se više ukorjenjuju među zaposlenike. 2016. godine tvrtka Kožul diljem Hrvatske i Bosne i Hercegovine ima 12 komercijalnih predstavnika koji sa obnovljenim voznim parkom uslužuju sada već više od 1000 aktivnih kupaca. Predan trud i rad tvrtke Kožul nagrađen je i nagradom poduzetnika godine Brodsko-posavske županije. U pomanjkanju maloprodajnog prostora 2017. godine tvrtka kupuje nove parcele i gradi nove skladišne i parkirne kapacitete. Iste godine potpisuje i generalni ugovor o distribuciji brenda Selko, što otvara nove tržišne mogućnosti u metalnoj industriji. U 2018. godini Kožul potpisuje ugovore sa brendovima NVS, Vite, Halder, Sait, te ostvaruje najveći promet u povijesti svog poslovanja. Tvrtka Kožul danas ima više od 1500 artikala vlastitog brenda Max i zastupnik je 16 europskih brendova. U 2019. godini potpisom ugovora sa Bauhaus Slovenija Kožul osnažuje svoju tržišnu poziciju u Sloveniji, a iste godine širi se i na tržište Francuske sa svojim Max asortimanom. Danas, nakon 25 godina iznimnih poslovnih rezultata, 125 zaposlenika pokazatelj su snage i uspjeha Kožul grupacije, te ujedno i garancija za još uspješnije putovanje u budućnost.